Kako nas uvjeravaju meteorolozi, dugo toplo ljeto je na pomolu. To bez sumnje raduje sve one koji se spremaju na godišnji odmor. Za ostale koji će vruće dane provoditi radno, tu je utješno rješenje. Klima uređaj pristojno će rashladiti svaki prostor. Snagu klime biramo prema veličini prostorije. Snage klime kreću se od 2 kW, 2,6 pa sve čak do 7 kW. Veličina prostorije koja je potrebna recimo za ohladiti otprilike 40 do 50 kvadrata je otprilike nekakvih 3,5 kW. Za veće prostore znači treba i jača klima. Pored veličine prostorija, valja razmotriti i njihov raspored. Povezane cjeline s manje pregradnih zidova lakše je klimatizirati, baš kao i one niže s manje prozora. Dodatni faktor je broj ljudi koji borave u prostoriji. Naime, svaki čovjek disanjem isijava određenu toplinu. Klasične klime rade sa 100% snagom na zadanu temperaturu, znači maksimalnom snagom koliko god klima može, ispuhuje zrak dok ne postigne zadanu temperaturu. Što se tiče grijanja, te klime se mogu koristiti dok je vani temperatura do 0, eventualno možda i -5 stupnjeva, ovisno o brendu klime. Pri odabiru klima uređaja koji će koristiti i za grijanje, potrebno je uzeti jači uređaj za oko 30% nego što je potreban za hlađenje. Uz to treba imati na umu i podneblje. U unutrašnjosti, gdje su zimske temperature niže nego na priobalju, za grijanje je primjereniji inverter. Inverterske klime imaju manju potrošnju energije u odnosu na klasične klime, imaju ravnomjerniji rad motora, što smanjuje potrošnju energije. Inverterske klime mogu grijati do čak -10, neke i -15 stupnjeva, što znači možete koristiti u zimskim uvjetima i za grijanje. Klasični i inverterski klima uređaji sastoje se od unutarnje i vanjske jedinice, zato treba voditi računa i o mogućnostima montaže. Mobilni klima uređaj sastoji se od jedne jedinice, znači nema vanjskog uređaja. Pogodne su za montažu u bilo koji dio kućanstva i jedino je bitno napomenuti da imaju mogućnost odvoda zraka van, da li to prozor ili neki drugi ventilacijski otvor. Mobilni klima uređaji pogodni su za hlađenje i grijanje prostorija do 40 kvadrata, no nisu preporučljivi za primorske krajeve gdje se zbog veće vlažnosti zraka kondenzat treba češće prazniti. Uz pravilan izbor i redovito održavanje klima uređaja ljeto možete dočekati s osmijehom.